ovom prilikom iskreno čestitam svim izabranim članicama glavnog odbora, a ujedno vam želim obavijestiti da smo prije samog početka ove naše sjednice imali sjednicu nadzornog odbora i za predsjednicu nadzornog odbora i za kolegica Sečen. A ja molim kolegicu Sečen, evo da se ustane, da svi lijepo pozdravimo. Čestitke u ime predsjedništva Foruma žena i moje osobno. Evo, dozvolite mi da vam se uvodno, prije nego što se uvodno obratim, da predložim usvajanje dnevnog reda, poštovane članice glavnog odbora. Mislim da nema potrebe da čitamo glavni dnevni red. Jeste li za usvajanje predloženog dnevnog reda? Ko je za? Hvala, protiv, suzdržanih nema, možemo konstatirati da smo jednoglasno usvojili predloženi dnevni red, na tome se zahvaljujem. Nasilje nad ženama. A kada koristimo taj termin, značajski ga vežemo uz mnogo različitih oblika nasilja. Rodno uvjetovano nasilje, seksualno nasilje, seksualno uznemiravanje, nasilje na radnom mjestu, obiteljsko nasilje. Ali ubojstvo, to je ultimativni nasilni čin. Nakon njega nema povratka, ni popravka, ni daljih riječi. Ostaje samo šutnja i praznina. Počinjem današnje izlaganje, znam šokantno, riječ je ubojstvo. I ujedno si postavljam retoričko pitanje svima nama ovdje prisutnima. Znamo li koliko koraka dijeli bilo koji oblik nasilja nad ženom do ubojstva žene? Mislim da ne moramo tragati za tim odgovorom, jer ga naprosto ne znamo. Ali želim da do pitanja i našeg neznanja budemo svjesni. Postavljeno mi je pitanje zašto se djecu uči rodnoj ravnopravnosti. Zašto? Sandra upravo o tome govorila. Pa zato što je u našem društvu u osnovi još uvijek nema. Da je ima, i onda bi također trebalo o tome učiti, jer kao i demokracija i ravnopravnost nestaje ako se za nju ne brine. I upravo zato je vaš rad, vaše postojanje bitno. Bitno da s jedne strane ukazujemo na probleme koje u našem društvu postoje, a s druge, puno važnije strane, da te probleme i rješavamo. Jer sama priča, od same priče, našim je ljudima, našim je građanima, našim je ženama u ovom društvu puna glava. Sa riječi moramo prijeći na djelo. A ovih, nažalost, ovih 13 ubijenih žena govori da su brojni dokumenti koji su usvajani u Hrvatskom saboru ostali u sferi riječi. A njihova realizacija, primjena u praksi, kaska. Između ostalog, zbog toga što nam obrazovni sustav ne uči. Ne uči kako prepoznati nasilje, ne uči kako prepoznati neprimjereno ponašanje, ali isto tako, ne hrabri one žene, ali i muškarce, koji su žrtve raznih oblika nasilja, obiteljskog, a pogotovo seksualnog, da kad se u takvoj situaciji nađu, počinitelja prijave. Ne možemo.